dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Kroz istoriju mnogi su vidovnjaci i drugi ezoteričari vidjeli dalje od sadašnjosti i znali što svijetu predstoji. Vidjeli su potencijal za veliku transformaciju i promjenu frekvencija za naš planet i čovječanstvo na njemu. Znali su isto tako da će toj promjeni nužno prethoditi, a onda i sa njom supostojati i vrlo snažna katarza. Dio te katarze bit će doba otkrivenja i razotkrivanja, kada na površinu izlazi svaka skrivena strategija kontrole i svako prljavo nedjelo. Upravo je sada taj proces u punom zamahu. Upravo sada u toku je formativni vremenski period koji ukazuje na veliku promjenu smjera u kojem se kreću čovječanstvo i naš planet. Na čemu dakle sve to počiva? U zadnje se vrijeme dosta govori o kontinuiranoj eskalaciji novih energija koje dolaze iz svemira i koje nakon što su već unijele dosta nereda oko nas, a mnogo toga tek slijedi, sada mijenjaju naš izvorni kod. Drugim riječima, temeljni program koji definira našu stvarnost velikom se brzinom i progresivno mijenja. Ako iz trenutnog kaosa u svijetu nikne nova stvarnost, tako jednostavno mora biti. Planetarno vrijeme strukturirano je kao niz dužih vremenskih struktura koje dugo drže stvarnost stabilnom i daju nam naše iskustvo serijskog vremena. Tokom određene vremenske strukture, kodovi na kojima počiva i koji definiraju našu planetarnu stvarnost, u pravilu su velikim dijelom fiksni. Premada značajna evolucija oblika života koji imaju osjete može dovesti do nekih promjena. Međutim, mi smo zadnju veliku vremensku strukturu, onu koja je trajala 13.000 godina, i za sebe ostavili krajem 2012. godine. Oko toga su se vodile sve silne priče o majanskom kalendaru. Trenutno se nalazimo usred svojevrsne ničije zemlje. Kada se svi aspekti naše stvarnosti mijenjaju, te kada pretpostavke na kojima se zasniva ta stvarnost i koji tu stvarnost kontroliraju, sve rapidnije poprimaju novi oblik. Krećemo se prema gore u smislu frekvencija koje nas okružuju i to se zbiva na planetarnoj razini, utječući čak na naše Sunce i druge planete u Sunčevu sustavu. Sunčev sustav juri kroz svemir brzinom od 230 km u sekundi. Svemir ima gustoću, iako vrlo malu u usporedbi sa našom atmosferom. Riječ je o gustoći od možda samo jednog ili dva atoma po kubnom centimetru, ali ta gustoća ipak postoji. Kada uđemo u dio svemira koji je nešto gušći, kao što smo već učinili, trenje između našeg sunčeva sustava i svemira kroz koji prolazimo generira efekt zatopljenja i više frekvencije, uključujući i udarne valove. Mnogima je to poznato kao fotonski pojas, o kojem se puno raspravljalo kasnih 90. kada su ga nadležni kao ostalom i uvijek mahom poricali. Naučni dokazi za postojanje ovoga fenomena potom su samo odjednom pobrisani s interneta. Ova kolizija zagrijava sve planete, a ujedno i dovodi do toga da naše Sunce emitira više energijske frekvencije. Rezultat je tog procesa ovdje na Zemlji, unošenje nestabilnosti u sve aspekte života, prethodno oslonjene na energije niske frekvencije.
tako da će se oni ili preoblikovati u nešto što će biti prilagođenije višim oblicima energije u koje ulazimo ili će u potpunosti nestati. Dovoljno je pogledati glavne institucije u našem svijetu da bismo se u to uvjerili. Politika, bankarstvo, religija, zdravstvo, vojska, pred svime time stoji izazov i svemu prijeti raspad. Pod pretpostavkom da sve pođe po planu, iz tog će procesa na kraju izniknuti različite institucije, kojima će biti svrha podrška stanovništvu, a ne njegova kontrola. Isti taj proces mijenja i naše međusobne odnose. Plemenske strukture koje su tu još od drevnih vremena još uvijek dominiraju velikim dijelom našega društva. Razlike koje dolaze s našim plemenskim korijenima kroz istoriju su se nesumično koristile da bi nas se držalo podijeljenima. Dok niske frekvencije, interferencije i namjerno izazvanih konflikata konačno nestaju, a to će još trajati, plemenske će skupine u najširom smislu te riječi, uključujući čitave kulture i sustave vjerovanja, naučiti mirno i skladno koegzistirati. Otkrit će da se od onih koji dolaze iz drugčijeg kulturološkog kruga može mnogo toga naučiti. Kraj trodimenzionalne stvarnosti uvijek je propraćen turbulencijama i kaosom. Mi se trenutno nalazimo u podmaklom procesu. Ja bih rekao da je iza nas možda neki 80% energijskih procesa, pri čemu ono što se zbiva u fizičkom svijetu zaostaje za onim što se događa na polju energije. Sada se nalazimo u tački kritične mase, gdje su stalne energijske promjene dovele do stvarnih rezultata, vidljivih posvuda oko nas. Postojno urušavanje unutarnje strukture, brojni aspekata života u našem svijetu sada se pokazuje kao krah struktura i institucija kontrole, koji je povremeno propraćen velikom dramom. Gotovo smo pri kraju sa krajem svijeta. Bolje nam je jednostavno sjesti, promatrati i ne uvlačiti se emocionalno u svjetske drame. Na taj se način smanjuje pritisak na nas kao pojedince. Neki će čak možda i moći i uživati u teatru transformacije, promatrajući ga sa više razine svakodnevne aktivnosti i znajući kamo nas sve to vodi. Ono što se trenutno zbiva moglo bi u stvari donijeti puno toga dobroga, premada na putu onamo još uvijek moramo proći sve potrebne korake. Pri tome vjerovatno nema nikakvih prečica. Nova stvarnost u međuvremenu će nezaustavljivo kročiti naprijed, dok se istovremeno stara uz mnogo buke samo uništava. Otkrivenja i razotkrivanja nastavit će se, a teatar raspada staroga još će dugo trajati. Ako želite podržati moj rad, to možete uraditi tako što ćete subscribe-ovati na ovaj kanal. Hvala vam puno još jednom i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!